Dame i gospodo, dobro jutro i dobrodošli. Samo za potrebe ovog šova razdvojili smo Beavisa i Buttheada, Feca i Smola. Otuđili smo Loleka od Boleka, a Tom smo prepilili na pola. Ivana Mišerić i Stjepan Hauser. Ovo je... Svima i recepto! Pa nek bude krešenda. Prvo, domaće ili strano? Domaće. Cvijeće ili svijeće? Ovo, to je cvijeće. Svijeće. E, čestitamo ti na večernjakovoj ruži sa mnom. Napokon da ja dobim ružu. Da. Do sad sam samo ja dijelio ružu. Izlazak van ili druženje doma? Doma. Fast food ili sarma? Sarma. Japanke ili sandale? Japanke. Čelo ili seks? Pa to je isto, šta nije? Šta ne znam baš. Pa isto stvar. Šta? Isto, ok. Ja volim ljubav s čelom, tako da... Ne želim umreti djevac. Javite ajde, pobrinut ćemo se. Ok, dobro. Znači, Stjepan Hauser bi želio nešto izgubiti, pa onda, ako netko želi. Ok. Japan ili Amerika? Ameriku ćemo kao... Jer ideš sad u Vegas, pa. Plavuše ili crnke? Nijedna, ja volim između. Dlakove noge ili dlakava prsa? Aha, da vidimo. Ne znam, šta mi mislim. Pa šumica na prsima, evo da, ga, Stjepan Hauser je malo pomaknuo svoju znate crnu kako manj... Amerikanke to vole, ne bi te vjerovali. Da? Ono, samo zbog ovog... Zbog dlaka? Ona je doživjela to što je doživjela, samo zbog ovog, to mi je rekla. Jer tamo se svi briju. Dođeš u Kaliforniju, LA, svi su obrijani, sve od glave do pete, i muški, i ženski, sve, sve. I ono, ovo njima je egzotika. Ovo njima korupizno kroz vode je došlo tamo. Možda je zato još uvijek djevat. Možda si zato još uvijek djevat. Ok, imamo još jedan izazov za tebe. Šta se to guli uopće? Da, molim te, nemoj zasmetiti, studio stavi u vrećicu. Ja sam jako smotan. Ima bijelu dasku, ima dvije vrećice, u jednu idu otpaci, u drugu idu... Prvo se mora oguliti, onda narezati. I eto, rukama je navalio na luk, srednje veličine. Sad kad sjedneš u avion danas, bit će